nacionalnih manjina. Najprije će govoriti kolega Nedžad Hodžić, a onda Furio Radin. Zahvaljujem gospođo potpredsjednice Sabora, uvažene kolegice i kolege. Ja ću ne samo dok sam u ovom Parlamentu govoriti o Vukovaru i o svim pojavama u ovoj zemlji i kao građanin i kao zastupnik, jer naprosto na to imam pravo, a kao zastupnik i obavezu. Obzirom da je ovo, da sam podijelio s vama kao kolegama jednu, ajmo reći, privatnu stvar, još ću reći jednu privatnu stvar. Ja sam vukovarsko dijete Domagoja Šeremeta školovao 3 godine na fakultetu 94., 95. i 96. godine. Osjećao sam se odgovornim zato što su žrtve Vukovara i zarobljenici zatvarani u Sremskoj Mitrovici, u gradu u kojem sam završio srednju školu i u kaznionici koja je bila nedaleko mog đačkog doma. Što se tiče muslimana u Hrvatskoj, žrtve u Domovinskom ratu koje su bile u enormnom nesrazmjeru sa žrtvama domicilnog stanovništva daju nam za pravo da s ponosom ističemo ko smo, što smo i u nacionalnom i u vjerskom smislu. Poruke koje šalje muftija dr. Hasanović diljem Europe su takve da je položaj muslimana u Republici Hrvatskoj da može služiti za primjer za rješenje muslimanskog pitanja u cijeloj Europi, koja sa muslimanima ima određenih, da kažem, problema, ali isto tako poruke koje on kao poglavar islamske zajednice u ovoj zemlji šalje diljem arapskog svijeta jesu da arapski svijet primjer Hrvatske može uzeti za rješavanje kršćanskog pitanja u arapskim zemljama. Stoga vas molim, dakle, ovo nije, niti se bojim ovoga kao prijetnje na osobnoj razini, ali kontekst u kojem se sve ovo skupa događa u Hrvatskoj nije dobar i ja vas molim da učinimo sve što je u našoj moći, a puno toga je u našoj moći, da ovo društvo ozdravi. Društvo je bolesno od veoma opake bolesti koja može eskalirati sa posljedicama koje su velike. I ja vas molim, dakle, ne zbog ovog pisma, nego zbog ukupnog stanja u zemlji, da napravimo sve što je u našoj moći da ovo društvo ozdravi. Hvala. Hvala lijepa. Neko će reći, a već je rekao da je to